Omiljene arije iz najpoznatijih opereta i mjuzikala kao što su Grofica, Marica, Mala Flora Mi, Jalta Jalta, Šišmiš, Osjećanima izvela umjetnica zarazne energije sopranistica Sandra Bagarić u klavirskoj pratnji svog supruga Darka Domitrovića. Vrijeme poslužilo tako da je publika u ovoj glazbenoj, ali i svjetlosnoj čaroli uživala na otvorenom ispred Kulturnog centra Osijek. Koncert je nazvan Ja ljubim prema pjesmi iz legendarnog filma Tko pjeva zlo ne misli, koji se također našao na programu, a njime je tako završio koncertni ciklus grada. No samo za ovu sezonu ne sumnjamo kako će i nova sezona donijeti još puno dobre glazbe u Grad na Dravi.